Amerikanca Donalda Nibla po struci biologa, ljubav prema historiji, arhitekturi i spomenicima dovela je na Zapadni Balkan. Obilaskom znamenitosti u zemljama bivše Jugoslavije i prikupljanjem materijala o antifašističkim spomenicima, Nibla je dobio inspiraciju za svoju knjigu Baza monumentalnih spomenika. Sadrži fotografije, zemljopisne koordinate, trenutno stanje obnove i savjete kako doći do njih. O detaljima dijela govorio je za O kanal u razgovoru sa kolegicom Emom Đanović. Ideja o dolasku na Zapadni Balkan rodila se 2015. kada sam naišao na fotografije belgijskog fotografa Jana Kempenansa o spomenicima na području bivše Jugoslavije. Fotografije su me zaintrigirale jer su pričale priču na način koji ne mogu opisati i osjećao sam veliku želju da ih razumijem. Prikupljao sam materijal i 2018. su mi se javili izdavači iz Londona i rekli mi, sviđa nam se šta radiš, voljeli bi od ovog projekta napraviti knjigu. Ja sam rekao, to zvuči zabavno, iako nisam znao šta će to podrazumijevati. Na jesen 2018. godine je knjiga Baza monumentalnih spomenika i objavljena i zadobila je veliku popularnost. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, posebno izdvajam spomenike Bitka na Sutjesci i spomenik Slobode u Kozari. Njihova veličina i razmjer ne mogu se prikazati fotografijom. Morate biti tu da ih zaista razumijete i učite o porukama nade, prevazilaženju različitosti, antifašizmu, porazu koji je nanešen ljudima koji su napali i okupirali zemlju tokom Drugog svjetskog rata. To je važna poruka koja se ne smije zaboraviti. Mi u Americi znamo vrlo malo o ratovima. Većina se sjeća snimaka CNN-a iz 90-ih. Trebale su mi 2 godine da se upoznam sa osnovama historije ovog područja, da bih mogao reći kako je, barem dijelom razumijem. Saznanja do kojih sam došao doprinijela su preispitivanju ideje historije, jer se ovdje može naučiti mnogo toga što mijenja način rezonovanja.